mogućnosti, ima raznih, znači od raznih jastuka, stolova, tendi, znači tende koje mogu kompletan kokpit zatvarati suhim i čistim, znači na patente i na drukeriće gdje se sve zatvara, da čovjek može taj dio koristiti, znači u bilo kakvim uvjetima, i zimskim i kišnim, dobijete jedan veliki volumen prostora koji je zaštićen. Imamo raznih jastuka za nakrmene ograde, za naklupe u raznim bojama, raznih stolova, dodatne dvije stolice preklopne. Onda smo recimo nekim varijantama radili da možete u kokpitu raditi još dva kreveta za spavanje, znači gdje isporučujemo jastuke za to. Posebno je pažnja posvećena, vidi se, i po broju i po kvaliteti rukohvata koji zaista ima po cijelom kokpitu i kad god vam zatreba uvijek je neki rukohvat. Pa je, to vam je škola iz brodogradnje, uvijek su nas učili, znači da brod nije nikad dovoljno siguran jer to se koristi u uvjetima, znači gdje se brod i ljulja i na valovima i na razno raznim udarima vjetra, znate biti mokri i njih nikad nema previše, znači mora se gledati komunikacija po brodu da je maksimalno sigurna, da ne bi došlo do padova i ozljeda. Tako da gledamo recimo sve stjenke ograde, znači su 30, rukohvati preko cijelog krova, preko cijelog kokpita, na ulazima u kabinu, na izlazima, na platformu, znači maksimalno je sve pokriveno, znači na kokpitu WC-a, znači imate rukohvat unutra kroz komunikaciju, kroz brod, dok vozne se možete primiti, znači sve je maksimalno pokriveno u njima.